Kakva će biti zimska turistička sezona nekad je ovisilo isključivo o vremenskim uvjetima i količini snijega. Danas se tu nameće i pitanje epidemioloških mjera. Iako su sva ulaganja rizična, a proračunske potpore nema, pripreme su u tijeku. Ostalo je tek nekoliko dana do službenog početka zimske turističke sezone u Županiji Središnja Bosna. Pripreme idu, naravno, mi se moramo pripremiti kao da će biti, sezona 100%, ali nikad ne znamo, pogotovo ova pandemija, i mi moramo potrošiti sredstva za pripremu sezone, moramo, znači, i ljude zaposliti i troškove, nama su troškovi fiksni, nema tu, ima sezone, nema sezone, a što se tiče prošle sezone, otprilike nekakva procjena između 65 i 70% nekakve sezone koja bi trebala biti je zadovoljena sa tim procentom. Naši gosti su Božić do kraja januara su Hrvati, kad kažem Hrvati mislim na Hrvatsku, da, i februar Slovenci. Ima tu i stranaca, ali nije to u tolikom broju sad da kažem da ima i Austrijanaca, ima i Poljaka, i u vrlo malom broju. Kada govorimo o zimskoj turističkoj sezoni, svake godine se nameće isto pitanje, ključno je do sada uvijek bilo dovoljne količine prirodnog snijega, zapravo je prirodni snijeg ono oko čega se sve vrti. Gledajući sustave umjetnih zasnježenja koja postoje na nekim određenim skijaškim centrima, oni postoje, funkcioniraju i rade, međutim, opet kažem, taj prirodni snijeg je nešto što daje taj poseban jedan ugođaj koji privlači turiste na planinu. Službeno otvorenje sezone planirano je prigodnim programom na Vlašiću od 10. do 12. prosinca. Kažu sve dogovoreno, nadaju se kako im eventualno nove epidemiološke mjere neće pokvariti planove. Isto vrijedi i kada je u pitanju doček nove godine. Unutar samog svečanog otvaranja do sad smo u prethodnim godinama organizirali i tradicionalno šankanje kao zabavnu turističku manifestaciju koja privlači izniman broj gostiju. Tu manifestaciju provodi u suradnji s turističkom zajednicom Putnička agencija Buena Vista. Opet, kažem, kao i kod nove godine, pripreme teku, izvođači su već dogovoreni, opet čekamo da vidimo kakva će situacija biti sa COVID-19 situacijom općenito. Sedamski centara u Županiji Središnja Bosna od Fojnice, Busovače, Travnika, Uskoplja, Bugojna i Jajca ima i različite ponude od posebnih ugođaja za obiteljska okupljanja do ski staza za početnike pa do onih težih namijenjenih skijašima sa više iskustva.